Vlog svima. Danas ćemo pripremati finu domaću picu i to uz pomoću Tefalovog OptiGrilla i njegovog dodatka za pečenje, snacking and baking. A da bi stvar bila još jednostavnija, a samim tim i priprema ovog jela, tu nam je Tefalova aplikacija u kojoj ćemo izabrati recept koji se u njoj već i nalazi. Naravno, recept za finu, svježu domaću picu. Upravo po ovom receptu ćemo i pripremati jelo. U receptu već imamo popis svih mogućih sastojaka koji nam trebaju. Ja sam ih unaprijed pripremila. I možemo započeti pripremati korak po korak. Znači, u prvom koraku moramo pripremiti sve ono što nam treba. Malo ću samo napraviti mjesta, morat ćemo malo ipak i mjesiti. Radimo jednu finu picu. Rekoh već prije, ja sam si tijesto ranije malo zamjesila, pripremila, jer ipak radi se o dizanom tijestu kojemu treba malo vremena da se onako uzdigne. Naravno, vi možete pripremati tijesto za picu po nekakvom svom receptu i svom vlastitom nahođenju, a možete naravno iskoristiti gotovo kupovno tijesto za picu koje vam je već umješeno. Znači, stvar je prilično jednostavna. Određenu količinu tijesta koja nam je već bila rečena u aplikaciji da nam treba, samo ćemo ga lagano razvući na taj nekakav pravokutni oblik, jer upravo takav oblik nam treba za dodatak snacking and baking. Sada nam je na redu i sam ovaj dodatak. Po onom izvornom receptu u aplikaciji ne treba vam papir za pečenje. S obzirom da radimo sa tijestom za picu, koje se u pravilu ne zaljepi kada se peče, ja ću danas raditi picu u nekoliko različitih tura, jer mi svi jako volimo doma picu, pa ću morati napraviti čak 3 puta ovo, jer nikad dosta i nikad previše pice, pa ću koristiti papir za pečenje. Tako je puno jednostavnije picu nakon pečenja izvaditi i odmah nastaviti peći onu sljedeću. I sada samo prenesemo tijesto koje smo već pripremili. I razvučemo ga još lagano prstima, upravo na ovu dimenziju. Kada smo pripremili tijesto, idemo staviti umak od rajčice, koji također naravno pripremimo ranije. Ovo je u osnovi kombinacija pasate od rajčice. Možete naravno koristiti i domaću kuhanu rajčicu, pa sve ono što vam je pri ruci. To može biti, ako nemate uopće rajčice, samo kečap. Malo se poigrajte, znači i sve opcije su moguće i dozvoljene. Znači stavljamo za početak to. Idemo staviti nešto malo salamice. Ovako. Znači vrsta salame, naravno, ovisi o vama, ono što najviše volite, to ćete naravno i staviti na svoju picu. I sad meni je možda i najdraži dio zbog kojeg je pica još ukusnija, a to je šunka. Znači, ako vam je slučajno ostalo šunke nakon Uskrsa, ovo je odličan način da je potrošite. Samo što kada radite picu sa ostacima šunke, dobro je tu šunkicu jako tanko narezati. Jer puno će se ljepše ispeći na pici kada je ovako tanko narezana. Odmah nakon ovog mesnog dijela na pici stavljamo sir. Koristimo ribanu mozzarellu, tako ide i po receptu, ali u stvari možete koristiti bilo koji sir trapis koji imate pri ruci. Sada nam je na redu paprika. Od paprike pica će biti još puno ukusnija. Naravno, crvenu papriku koju koristite dobro je što tanje ovako opet izrezati, jer puno će se ljepše ispeći na pici. Crvenu papriku stavljamo pa više, čak i radi dekoracije. Znači, mogli biste u osnovi staviti bilo koju papriku imate, ali evo, ako je crvena, još će ljepše i izgledati. I nakon paprike, još onaj završni dio, a to su nam gljive, šampinjoni, već narezane i to opet na jako tanko. I odlična stvar koju možete napraviti puno prije je šampinjone naribati i zamrznuti ih odmah tako svježe. Evo, ja upravo takve šampinjone sada koristim. I to je super stvar, zato što onda jako brzo imate spremne sve sastojke za vašu picu. Znači, samo iz zamrzivača uzmete šampinjone naribane i odmah ih ovako zamrznute koristite. Oni su jako tanki i oni će se ispeći bez odmrzavanja, isto kao da biste koristili svježe naribane šampinjone. Neposredno prije samog pečenja ja svoju picu volim posipati sa dosta origana, jer to mi je baš onako specifičan okus pice. I za još dodatno okusa malo maslinovog ulja. Ovako, ravnomjerno. I to je to, pica nam je spremna za pečenje.
Upravo kroz taj sljedeći korak vodi nas i aplikacija koja nam sada kaže da je vrijeme da uključimo roštilj. Ali prije nego što ga uključimo, maknut ćemo ovu donju ploču sa OptiGrilla kako bismo napravili mjesta za ovaj dodatak Snacking and Baking sa pizzom. Jednostavno ga stavimo unutra i idemo sada uključiti OptiGrill. Picu ćemo peći na ručnom načinu rada, pa ćemo mu stisnuti OK i izabrat ćemo temperaturu pečenja, mora biti dosta visoka, znači 250 stupnjeva, i odredit ćemo mu nakon početnog zagrijavanja potrebno vrijeme za pečenje. To će biti 15 minuta i upravo to vrijeme nam je pokazano da mora biti u aplikaciji. I evo ga, i zvučnim signalom obavijestio nas je OptiGrill da je naša pizza gotova. Gotova. Pizza je savršeno pečena, sad je vrijeme da je izvadimo van. I sad je naravno puno lakše uz pomoć ovog papira na kojem smo je pekli. Znači, kada vadite pizzu iz OptiGrilla, iz ovog dodatka, budite oprezni jer vruće i naravno pripremite sjednu dasku na koju ćete dodatak moći odložiti. Idemo je izrezati. I evo ga. Pizza se savršeno ispekla i odolje i jako je lijepo hrskava. I ništa, vrijeme je da ovo i probamo. Jako je vrela, sačekat ću samo koju minutu da se barem malo ohladi. I odmah nakon toga krećem peći sve one preostale ture tijesta koje su mi ostale. Ljudi dragi, vidjeli ste kako je ovo jednostavno. Čak i ako niste vrhunski pizza majstor, uz dobar recept, uz dobar uređaj, pizza će vam ispasti savršeno i nećete izgubiti puno vremena. Naravno, probajte što prije, budite uz nas i neki sljedeći put, jer naravno da ćemo pripremati još recepata uz OptiGrill i uz ovaj dodatak Snacking and Baking, u kojem se može pripremati jako puno različitih jela. Bok svima, vidimo se!